Zamislite da živimo u svijetu u kojem nema prevoditelja i prevoditeljica. Bili bismo osuđeni na knjige na hrvatskom jeziku i time bi naš bazen pročitanih knjiga bio puno siromašniji. Živimo u vrijeme brzine, površnosti, kada knjige nastaju prebrzo i zato je vrijeme da razmišljamo i govorimo o važnosti prevoditelja i važnosti kvalitetnih prijevoda, osobito sada kad nam se nad prijevode i prevoditelje nadvija i opasnost umjetne inteligencije. Zato želim upozoriti na knjigu Polifonija prijevodne kritike koju je osmislila i uredila Anda Bukvić-Pažin, a izdala naklada Ljevak. To je knjiga koja postavlja brojna pitanja, donosi brojne intervjue sa prevoditeljima i svatko koga zanima pitanje što je to prijevodna kritika i što je to uopće dobar prijevod, trebao bi je čitati. U toj knjizi, između ostalog, govori i prevoditelj Andy Jelčić. Svidjelo mi se kako je negdje rekao da je zadaća književne kritike da istakne ono što je stvarno dobro, što bi, dakle, neku knjigu koja bi mogla potonuti u hiperprodukciji, i da s druge strane upozori da nešto što držimo dobrim možda baš i nije toliko kvalitetno. Pa, kako bih poslušala njegov savjet i upozorila na sjajnu knjigu, koja mi se čini da je malo prošla ispod radara, zadnji puta smo na čitateljskoj radionici Kabinet čuda, koja se odvija u knjižari Fraktura, a financira je Grad Zagreb, razgovarali o Buddenbrookovima Thomasa Manna, koji su izašli baš u prijevodu Andya Jelčića u izdanju Matice Hrvatske. Pozvala sam i Andya Jelčića da nam dođe na susret i razgovarali smo o različitim stvarima. Između ostalog o potrebi, on je govorio o tome da bi svakih 70-ak godina trebalo stvoriti, napraviti novi prijevod klasika jer jezik zastarijeva, a mi zapravo želimo i novim generacijama omogućiti da mogu čitati klasike. Naime, Buddenbrookove smo ranije čitali u prijevodu Ive Adum, čak iz 1950. godine. Buddenbrookovi su divna, debela obiteljska saga, jedan od onih romana u koji uđete pa onda dugo živite s njegovim likovima i proživljavate njihove dileme. On govori o nekoliko generacija građanske trgovačke obitelji, o njihovom usponu i padu. On naravno sa sobom povlači jako puno tema, to je klasik koji možete čitati stalno iznova i u njemu stalno vidjeti nešto novo, ali velika tema ovog romana je razlika između osobnosti i individualnosti glavnih likova i načina na koji oni zapravo prilagođavaju se toj potrebama te velike i važne trgovačke obitelji, na koji način njihovi životi zapravo postaju determinirani težnjama te obitelji za uspjehom. Osobito su naravno zanimljivi ženski likovi koji se trebaju udati tako da bi to pogodovalo obiteljskom carstvu. To je knjiga koja govori o razlici između uspjeha i neuspjeha, o razlici između morala i nemorala u poslovanju i naravno velika je razlika u produktivnosti i praktičnosti likova. S druge strane i onih likova koji su idealistični, skloni umjetnosti s druge strane. Tu je negdje Thomas Mann utkao i svoju autobiografsku priču. Iako je roman iz 1901. on je vrlo aktualan i danas možemo zamisliti takvu obitelj u kojoj s jedne strane postoje oni uklopljeni i poslušni, s druge strane postoje crne ovce i danas osjećamo posljedice smjene generacija i sve što one sa sobom donose. Taj svijet koji Thomas Mann opisuje zapravo njega više nema, ali osim tehnoloških promjena koje su se danas dogodile, zapravo je sve isto. Na isti način živimo, umiremo, razboljevamo se, svađamo se oko nasljedstva,
i osjećamo sve promjene koje sa sobom donosi promjena generacija. Kad sam već krenula sa prevoditeljima i prijevodima, željela bih citirati velikog prevoditelja Matu Marasa, koji je jednom na nekom okruglom stolu rekao da mi nasljeđujemo svijet. I to sam zapamtila, to mi se jako svidjelo. I čini mi se da se to nasljeđe baš jako dobro vidi u klasicima poput ovoga. Jer kad gledate udžbenike iz povijesti, oni vam donose rastresite informacije, odvojene godine, ljude, bitke koje jako teško možete spojiti u neku smislenu cjelinu i teško možete nešto zaista i osjetiti iz udžbenika. Isto tako, kad gledate obiteljske fotografije, vidjet ćete da se možete poistovjetiti i nešto zaista osjetiti samo prema onim precima koje ste zaista upoznali. A oni prije toga, o njima možete čuti neke priče, ali zapravo vas one ne diraju na taj neki način. Ovakvi romani približavaju duh prošlih vremena. Zaista nam pokazuju na koji način ta vremena nasljeđujemo. Tu je cijela jedna galerija kompleksnih likova, čije je razmišljanje, čije je djelovanje, čije je nadanje, čija su razočaranja, njihove gluposti, njihove ambicije i njihova stremljenja su itekako utkana u svijet koji živimo danas, iako njihovog svijeta više nema. Zato čitajte Buddenbrookove Thomasa Manna, čitajte druge klasike i razmišljajte o tome tko je preveo knjige koje čitate.